jutarnji program Dubrovačke televizije radio koji se sluša i gleda i danas vam dovodi u goste zanimljive osobnosti i ljude, a nakon određenog razdoblja, onako što smo propustili da se stvari razvijaju svojim tijekom nama je ponovno u studiju dragi gost Željko Raguž ovoga puta sa drugom titulom krećemo odmah ono zamjenik direktora Luke Dubrovnik Željko dobro jutro, dobar dan, dobro nam došao dobar dan i vama i svima onima koji nas evo i gledaju i slušaju prvo ono osnovno pitanje je kako ste? Super. Mogu reći da sam jako dobro i ovaj, tako da evo sve ide nekako svojim tijekom i mogu reći da sam zadovoljan za, u, u svim dijelovima svoga života. To je lijepo čuti, moram priznati, prvo što se ne čuje, ono pitanje kako ste vrlo rijetko, a drugo ne čujemo tako dobre i pozitivne informacije za jedan početak našeg razgovora i više nego dobro. Žekovi vi ste kao evo do nedavno smo imali razgovore kao zamjenik gradonačelnika i osoba koja je bila zadužena za brojne komunalne probleme, problematiku u gradu. Dakle, upoznati ste sa samim onim uh, sržom zbivanja svega onoga u našem gradu. Međutim, vi ste i diplomirani ekonomist, osoba koja je radila u javnom, u privatnom sektoru, nekako obuhvatila sve ono što se događa, iako ste jako mladi čovjek uh, i imate puno toga u svom poslovnom rezimeu. Kako biste evo kako ste se snašli na ovom novom zadatku što ste zatekli koliko vam je u stvari tu uh, izazova Mogu reći da sam se vrlo dobro snašao, da sam sa samom situacijom u luci više-manje i bio prije upoznat s obzirom da sam dvije godine bio predsjednik Nadzornog odbora Luke Dubrovnik i znači, je bio kao neki normalan neki slijed. Ma, neki normalan slijed i mogu reći da je uh, novi izazovi i uh, da luka jako dobro funkcionira i do sada, da ima uredno svoje prihode uh, svake godine, tu prvenstveno mislimo na privez i odvez brodova, na e, sami e, otpad na parking na e, onaj dio koji spada pod njezino koncesionirano područje e, tako da evo vrlo sam zadovoljan na tom novom mjestu e, evo davao sam cijeloga sebe i na svojoj bivšoj funkciji na mjestu zamjenika gradonačelnika gdje sam doslovce 24 sata dnevno, 365 dana u godini, bio na terenu, bio sa ljudima. To je pozicija koja dosta troši, tako da, ovaj, evo, drago mi je da sam i, i to prošao, da je bilo, nadam se, više manje uspješno. I, evo, ono, najzadovoljniji naj, naj, naj sam kad me ljudi dan-danas zaustavljaju da i kažu, ne znam, ne radi bumbeta tu ili tamo, trebalo je popraviti klupu. Tako da ovaj znači da znaju ko je bila ta osoba, znaju da sam rješavao te njihove probleme i E, nadam se da će evo i Nova Gradska uprava na, nastaviti istim ako ne i boljim putem. Evo, željku, ne rade bumbete tamo na prijelazu <laughs> u Šala mala, ali jako zgodno i lijepo je to znati. Upravo potvrda u stvari onome, onoga što ste radili do sada. E, možda kratko, evo, da se samo osvrnemo, pa ćemo, na, ima tu puno tema što smo nekako zacrtali porazgovarati, popričati. Terminal, vaš stav, mišljenje, u gružu, što bi tu moglo se dogoditi? Pa prije svega čestitam svim članovima upravnog vijeća koji su donijeli ovako jednu, uh, to jest jedinu ispravnu odluku da se raskine uh, predugovor sa tursko-francuskim konzorcijem koji je bio nepovoljan za samu Luku, a na, na taj način i za građane grada Dubrovnika. Svi mi stojimo pri tome, imamo neki čvrsti stav da luka Dubrovnik, odnosno zajedno sa gradom mogu, mogu i trebaju biti nositelji cijeloga tog projekta. Luka to radi dobro, Luka je stabilna i sigurno mislim da nema nikoga ko bi to mogao bolje raditi nego što radimo mi sami. Vijećemo ćemo kako će se sada stvari odvijati u budućnosti. Sada je tih 20 dana u nekom međuprostoru je postupak mirenja, ako ne dođe do toga um, oni prijete s nekakvom arbitražom da, ali koliko je realna ona. Da, mu znači realno da to uvr glave može biti nekih 8 milijuna kuna, tako da nikakvi oni iznosi o kojima oni govore stotine milijuna ne dolaze u obzir i uh, vidjet ćemo onda što, što će biti nakon toga, ali Lu, luci Dubrovnik i sadašnje stanje je, i odgovara tako da ono, situacija je više nego dobra. Dobro, evo nekako smo taj početak odnosno i vaš početak i početak emisije zaokružili. Vraćamo se na onu politiku, iako često volim reći neću politiku u moju butigu, ali ona ako se ne bavite njome, jednostavno se počne baviti vama i onda je neophodno je barem dotaknuti. Uh, za nama je već određeno razdoblje, nova gradska vlast, uh, sve je nekako počelo funkcionirati, određeni suživot. Koliko ste zadovoljni? Kakva su na početku bila vaša očekivanja vi kao najmlađa dubrovačka stranka politička stranka na Dubrovačkom nebu, Dustra, Dubrovačka stranka, napravili ste izvrsne rezultate, ono, jedan, pa tri, gradska vijeća, pa, mislim, bez vas se skoro pa nije moglo ništa. A to je ono što smo stalno u kompaniji govorili, da smo mi trenutačno u gradu Dubrovniku druga pojedinačna stranka, odmah nakon HDZ-a imamo najveći broj naših i članova i simpatizera. Na... A ne ovisite o nacionalnim središnicama, što je također simptomatično. Tako i što je vrlo teško ostvariti ovakav rezultat. E, e, ono što je bilo najvažnije i što nam je bio e, nit vodilja pri dogovoru same koalicije je bilo to da se većina stvari koje nosimo u samom programu izrealiziraju. Drago nam je da se ide kao onome što smo stalno govorili kao jedna jaka lokalna stranka, da sve ono što je državno u gradu Dubrovniku, ako i kako moguće da grad Dubrovnik to na neki način preuzme i vidimo već vidljive rezultate po pitanju same Vile Čingrije koja bi u narednom periodu trebala doći ovaj, na korištenje gradu a onda će grad sigurno biti vrlo pametan gledajući u, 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 koju, u koju funkciju to staviti ali ono što najbitnije kao Vile je da 95% pet posto dubrovčana nikad nisu bili na tom dijelu ne zato što nisu htjeli nego zato što nas uvijek tamo čekao ili neki stražar ili bodljikava žica skoro tako da je to sigurno prostor koji treba biti... Iako je tamo djelovala javna e, ustanova. ustanova. tako je. Iako ono što sam uvijek govorio, javnu ustanovi tamo nije mjesto. Mislim, ne, ne, ne treba biti na, na, na to poziciji koja može sigurno biti puno bolje ovaj, puno bolje mjesto gdje Dubrovčani mogu koristiti svoje vrijeme. Znači, to je jedno. Druga stvar je evo što vidimo i u zadnjih dana u medijima se govori o postanovima. Mi smo isto tako, prvenstveno nam je to bio cilj da Danas u gradu Dubrovniku ljudi imaju veliki problema prilikom pronalaska smještaja za cijelu godinu. Ekspanzijom turizma došlo je do toga da svi oni koji i uspiju naći tijekom zimskog perioda, u ljeti se kaže doviđenja dolaze turisti i nije zamjeriti nikome ko se bavi afitavanjem što na taj način i djeluju, ali grad je taj koji se mora pobrinuti da e, građani imaju e, adekvatno, tako da evo, u solitudu će krenuti na vrtlarovom zemljištu e, će krenuti gradnja poslovih stanova. E, ono drugo što, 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 što isto tako ćemo gurati u budućnosti e, i što smo stalno kroz kampanju govorili je sama sportska infrastruktura koja je za neke stvari ćemo se u gradu imati podijeljena mišljenja da li je dovoljno vrtića, da li je dovoljno škola, da li je dovoljno domova umirovljenika, ali je situacija oko sportske infrastrukture, mislim da nema podijeljenih mišljenja, da svi imamo isti stav da je ona u, bit ću pristoran, poreći pa u jako lošem stanju. Tako da... To je u istinu e, od vas, da, Jer sve drugo je i više no točno. Tako je. Tako da ovaj, sigurno da imamo odlične sportske rezultate tako. s obzirom na samu infrastrukturu. A onda pogotovo što bi bilo da imamo adekvatnu dvoranu ili adekvatan nogometni stadion koji je... Atletsku stazu, na primjer, gdje imamo jes, vrhunske rezultate, upravo a mladost tako. trenira u očajnim uvjetima. Tako, tako da, evo, to četiri godine znači nam moraju biti ovaj, cilj napraviti te stvari u samome sportu, a onda će se sve drugo ovaj, pokrenuti. Evo samo sam naveo neke stvari koje smo dogovorili, nekih ovih 100-120 dana koliko je već prošlo, drago nam je da se ide u realizaciju tih projekata, projekata i to je na kraju krajeva i bio cilj i dogovor naš, nas kao koalicijskih partnera i neka se ovako nastavi, mi ćemo biti jako zadovoljni. Lijepo je čuti da surađujete i da je sve ono što ste i vi imali u svom izbornom programu našlo, naravno, mjesta i razumijevanja kod većine, naravno, u gradskoj vlasti. Vratimo se mi, amo, sve ste nabrojili i to je uistinu jako lijepo što se kreće sve, pogotovo nam je, vjerujem, svima drago što će biti 120 mladih dubrovačkih obitelji situirano, smješteno i bez brige o stanovanju, znači ostaća nam u gradu jer na nivou nacionalnom smo svjedoci tog velikog odljeva mladih ljudi upravo zbog toga što im nije rješeno stambeno pitanje, samim time ne mogu ni posao, jedno drugo povlače. Uh, Vila Čingrija, rekli smo naravno da je njezina vrijednost ogromna i vjerojatno ne možemo ni vi ni ja znati koliko bi se ona da se da na otvoreno tržište mogla prodati. No, za sada se govori da bi to za u gradskoj vlasti, da će ostati po cijeni oko 2 milijuna eura, ako se ne varam. Je li bilo govora, jeste li možda sa svojim partnerima i sa ljudima razgovarali što bi bilo najprikladnije od sadržaja za staviti? Naravno da se treba urediti onaj vrt koji je postao, na žalost, odlagalište smeća. Ako se prođe, ako i kad prođete onuda, to je porazno za vidjeti onakvu ljepotu. Ali što bi se od sadržaja, da ne bi bila sad čista komercijalizacija? Mogu reći da je cijena koju ste vi naveli oko 2 miliona eura zaista vrlo povoljna s obzirom da se radi o onoj lokaciji koja je top Tako. lokacija u gradu, koja je prvi red do mora i koja se nalazi 800 metara od samog ulaza u povijesnu jezgru. Tako da, što se toga tiče, tu je, da, kako ste sami rekli, da je to išlo na slobodno tržište, grad dubrovnik koji se vrlo teško mogao sa tim nositi jer bi cijene bile uh, pet puta, možda sam malo i rekao veće, jer on, ono, je stvar, ono je stvar prestiža imati tamo uopće nešto. Tako da, ono što se zajednički mi slažemo da ono mora biti otvoreno za javnost, da građani mogu doći u svako doba dana i da će sigurno neki uvjeti prilikom samog iznajmljivanja navedenog prostora nekoj trećoj osobi uh -huh. biti vrlo striktni što se tiče uh, samog najma, tako da uh, ne treba niko strepiti da će se dogoditi situacija kakva je bila do sad, da će tamo nekoga dočekivati stražari ili da Dubrovčani neće tamo moći ovaj, koristiti navedeni prostor. Tako da uh, idemo korak po korak, neka napokon to dođe uh, na korištenje gradu Dubrovniku, a onda ćemo sigurno uh, slušati i uh, puls javnosti na, na način što i kako u navedenom prostoru. Znali se možda kad će se ako ništa drugo, naravno kad sve bude ono što se kaže po papirima jedan kroz jedan, taj vanjski dio, taj prekrasan vrt početi uređivati, pretpostavljam da će to pripasti našem vrtlaru da srede dovedu u lijepo, ma milijuno ondje biljki koje su toliko divne, prekrasne, ali sad su nažalost zatrpane i smećem i travom. Pa tako, dok, dok grad ne dobije na neki način to do, do kraja, onda je, ne može niti pristupiti samom prostoru. Kada dobije, ja sam isto uvjeren da će vrtlar biti taj koji će se a, brinuti i skrbiti o samom prostoru, s obzirom da, je, a, na, da su nam ovaj, i moran ih pohvaliti, da iz godine u godine su sve bolji i bolji, sve su ovaj, prate a, t, trendove, tako da a, jako lijepo skrbe o svim našim našim javnim površinama i Vila uh, Čingrija će im sigurno biti novi izazov. Vjerujem, da. Ja se nadam i jedva čekam, moram priznati, kada prođem je često nuda prođem da vidim nešto lijepo. Uh, još nešto je bilo u vašem programu što, evo, počele su škole, počele su onako službeno vrtići, iako vrtić nikad ne prestaje, mm -hmm. bude tu malo odmora i drugčije ideja je bila i želja i težnja vaša uspjeti ostvariti besplatan vrtić za sve kako tu sada stvari svoje, koliko je to realno za očekivati i za sprovesti u djelo pa prije svega znači naravno da imate deset stvari nekih svojih u, u samom programu koje nosite i uh, uvijek se kaže ako ih realiziramo pet ili šest napravili smo veliki zadatak uh, sigurno postoje neki prioriteti jer uh, mi stojimo i dalje pri tome ali ne bi bilo loše kao što postoje ne znam za e, trebalo bi svugdje staviti nekakav ipak nekakav limit, nekakav prag jer evo, ja sam taj koji mogu je reći da imam i dobra primanja i sve Zbog čega bi već na početku moje dijete imalo ne znam besplatan vrtić dok ima ljudi kojima je to puno potrebnije. Tako da bi e, u budućnosti trebalo možda gledati i za same one e, subvencije koje davamo za avionske karte, da možda bude i besplatno onima koji idu u bolnicu, koji trebaju ići češće, koji e, nemaju nikakvu mogućnost kupiti tu avionsku kartu odnosno da imaju opet u ovome trenutku sve pa većinom ne znam poslovni ljudi i putuju više puta i onda opet oni dobiju te subvencije od grada više. koje mogu sami izrealizirati. Ja sam e, više za to da napravimo neki pošteniji pošteni model za sve vezano i za školske knjige i za upise u vrtići i za subvencije i cestovnog i zračnog i morskog prometa kako bi na taj način prije svega eh, oni malo više ugroženi eh, dobili svoja prava pa nakon toga lako ćemo mi ovaj, dizati, dizati ljestvicu za gore. Tako da ovaj eh, sada su tek evo, pravi proračun za dvije tisuće godinu će tek ići, znači ovaj koji će sada ići za 10 ili 15 dana na sjednicu gradskog vijeća. To će biti za realizaciju projekata do kraja ove godine. A za pravi proračun ćemo opet sjesti i vi vidjet ćemo uh, prioritete koje ćemo stavljati u taj program, a sigurno na Dustra ima tu šta da reći. Kad smo kod Dustre, najmlađa politička stranka na Dubrovačkom nebu, kažu stranka, naravno znamo da niste ovisni o nacionalnim središnjicama, ali stranka sa najviše žena. Dakle, vi nemate sa kvotom uopće problema. Kako to objašnjavate? mogu reći da je pa eto to se na neki način sasvim slučajno dogodilo da imamo veliki broj žena da više ovaj, to u politici nigdje u političkoj stranci nije zabilježeno ali ovaj Evidencno. je meni je drago da evo, od pet mojih podpredsjednika da su tri žene i ovoga, da, da, da činimo zaista jednu, jednu pravu ekipu jednu pravu klapu i to se vidi uvijek i po rezultatima na izborima ali kad treba i zapjevati i ovaj, izaći vanka i tu smo prava klapa tako da eh, kod nas politika nije na prvom mjestu, to je prvenstveno mjesto gdje se ljudi mogu družiti, gdje mogu postati bolji ljudi, ali isto tako gdje mogu pomoći svojoj sredini jer uh, sjedati u, u, u svojoj fotelji doma i govoriti da nešto ne valja nije rješenje. Tako da evo, mi smo stranka koja svakoga, koja smo otvoreni, koji primamo ljude, ali isto tako ti ljudi kad dođu u vrlo kratkom roku mogu se izrealizirati i sigurno mi je drago kad uh, oni kažu ne znam da bi trebalo popraviti neku cestu ili nešto drugo napraviti i da to u budućnosti vidi da se napravi. Naravno da onda to potiče i ostale da dođu u samu stranku, da e, kažem još jednom to je osim same politike, tamo su druženja, tamo se mladi ljudi gledaju utakmice u samoj stranci, žene dolaze na piće. Tako da mogu reći da kad god tamo neko dođe, uvijek su vrata otvorena i uvijek je veselo, a ovaj, kad je prava klapa onda sve dugo i funkcionira. Jer vi, osim što ste najmlađa, što se tiče osnutka, dakle, stranka u gradu, vi ste i najmlađa nekako i po toj strukturi, godine, ajmo reći, dobnoj. Vjerujem da je pred vama još jako puno tih političkih utakmica i svega toga. Je li već razmišljanje što za tri i po godine? Pa, za tri godine ćemo sigurno podući crtu i vidjeti da li je, da li je bilo sve ok sa sadašnjim koalicijskom partnerom. Ako je bilo ok, onda ćemo vidjeti daljni model. Ako nije bilo ok, onda je naravno svak svojim putem. Tako da ono što je najvažnije za Dustru je da smo na ovim izborima pokazali da iako nam nisu davali velike prognoze, da mi možemo uvijek ići sami. Da se mi ne bojimo toga i to smo pokazali ovaj put, a možete misliti tek za četiri godine koliko ćemo još biti i snažniji, i jači i, i bolji. Tako da o, nama je najvažniji grad svak onaj ko razmišlja za grada, za boljita grada, koji ne ovisi direktno o svojim središnicama, za naši ovaj, prijatelji, s nama je vrlo dobro došao, a svi oni koji su na neki način postavljeni kao pijuni, onda ne mogu ni razmišljati svojom glavom i drago mi je da je ova mlada ekipa iz HDZ-a koliko god sam i ja bio skeptičan da će morati bespogovorno slušati svoju središnicu, ipak su u nekoliko primjera, primjera pokazali samostalnost i e, to mi je drago jer do sada u nekim bivšim e, vremenima e, iz dvije najveće stranke iz sdp i hdz nisu e, smjeli imati neko svoje mišljenje i drago mi je da evo, još jednom ponavljam ova garnitura ipak, pa evo po pitanju i same Luke, ovaj, su donijeli ono mišljenje koje oni smatraju da je najbolje, a to sigurno što su oni donijeli i bilo je najbolja, uh, najbolja odluka za grad. Meni je drago da ih smatrate svih mladom garniturom, jer ima i mojih vršnjak i nja, pa ću ona je to onako pozitivno pozdraviti <laughs> odlično to je super mlado uh, spomenuli ste sportsku infrastrukturu naravno znamo sve kako se što se događa u gradu s čime raspolažemo uh, sa kapacitetima odnosno sa talentima raspolažemo stvarno od od do. E, ponovno se vraća tu i rukomet, naravno da je tu e, neprikosnoven Vaterpolo, mi smo ipak grad Vaterpola. Atletika u koji su izvrsni rezultati, mogao bi se tu i nogomet, itekako nekada smo bilježili jako dobre rezultate, sada to baš i nije toliko, ali naravno da i uvjeti od do uvjetuju e, način kako ćemo se predstaviti i rezultate koje ćemo postići. Vi ste poznati kao čovjek koji voli sport, koji voli plivanje prvenstveno ljeti ili još uvijek plivati iako je 21 more. Ja ne prekidam sezonu nikako. Nikako. Dobro, odlično. Ja je nisam ni dotakla, nikad je bilo 29. Uh, dakle, uh, osim što plivate i volite taj uh, dio sportskog uh, duha, uh, ujedno ste i predsjednik, ako se ne varam, Košarkaškog kluba Dubrovnik, evo nedavno ste imali jednu lijepu obljetnicu u kruglu, 70 godina, nije mala stvar. Imali ste jednu onako izazovnu utakmicu sa kvalitetnim klubom Cibona, ako se ne varam, kako je bilo, kako ste se uopće, je li to bilo jednostavno našim košarkašima nekako izaći na teren sa onim prvašima? <laughs> Pa mogu reći da je bilo jako lijepo i da sam ja već dvije godine, otprilike oko dvije godine predsjednik Košarkaškog kluba Dubrovnik i da sam na neki način tu doveden kao jedna vatrogasna mjera s obzirom da je klub i u svojoj prošlosti imao i velika dugovanja i da je imao ipak previše zaposlenih, da je tu bilo sedam ljudi koji su bili stalno na plaći, da je bi to osjetila jedna evo ovakva cibona i Cedevita kamo li na jedan Dubrovnik koji je tada isto igrao u drugoj lici. Meni je prvenstveno bilo napraviti financijsku stabilnost u klubu, da se taj broj ljudi smanji ali da niko ne dobije otkaz i to smo i postigli. Danas imamo četvero ljudi koji su zaposleni u Košarkaškom klubu Dubrovnik, financijski smo izuzetno stabilni, znači nema dugovanja prema nikome i to je ono što je bila moja na neki način misija da e, taj KK Dubrovnik stavimo na noge. E, sad je situacija da taj košarkaški klub može i druge lige krenuti prema, prema prvoj lizi što se nadam da će se dogoditi u budućem periodu. Ja s obzirom na veliki broj funkcija na, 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 ne mogu jednostavno sve to ni pohvatati. Evo ja sad vama ekstudivno kažem da će vjerojatno na narednoj izbornoj skupštini e, sam zahvaliti na navedenom mjestu, da ima ljudi koji će sigurno pronaći najbolje rješenje kako bi u budućnosti ovaj klub nastavio ovim mjerama i ja ću uvijek biti ostaću kao član unutra kako bi ovaj kako Dubrovniku puno pomagao. Ali jednostavno ako ne dolazim na svaki trening, na svaku utakmicu onda nije fair da budete ni predsjednik kluba na taj način. Ja gledam iako ima onih koji su predsjednici na državnom nivou i klubova i svega pa ne znam više ničega su predsjednici. Ja kad se nečim, s nečim bavim, onda se volim baviti s tim i kvalitetno i dobro. E, ja sam ovdje ostvario što, sve što sam trebao. Doveo sam klub na zdrave noge i sada ćemo prepustiti to nekome drugome za neka tri ili četiri mjeseca kada bude redovna izborna skupština. Kakav je interes? Imamo li mladu garnituru, košarkaša? Možemo li mi one zacrtane ciljeve ostvariti? I u ovome sportu. Pa, Dubrovnik nikad nije imao problem sa, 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 mogu reći, pogotovo košarkašima, s obzirom da su i temelj svake reprezentacije budu ljudi iz grada, to je bio prije i Nikša Prkačin, i tako. Ante Tomić, i Hezonja, i Andrić, i, evo, znači, veliki broj. Evo, nekse, nekada Knego. Nekada Knego, evo, to još malo ovaj, <laughs> se vraćamo. Ja da, da, <laughs> tako da, ovaj, tu nismo imali nikakvih problema što se tiče sa toga sad je naj, najvažnija ovdje uh, ipak za igrati prvu ligu trebaju puno veće financije to danas u sportu nije, nije lako ovaj, ni, ni pribaviti i, i ipak uh, većina tih klubova i same Dalmacije, Split, Zadar, Šibenik se jako teško odlučuju na sami dolazak u Dubrovnik, ipak im je puno daljenije nego uh, završiti u tom jednome bazenu uh, koji im je, ne znam, sve, sve u svemu udaljenih nekih do 3 do 40 km do Dubrovnik ipak se treba prebaciti a to klubi košta. Tako da do sada smo se bazirali na naše snage i bile su um, vrlo dobre, ali dođe ta 18. godina pođe se na fakultetu Zagreb i onda opet, opet novo, novo graditi ali uh, ja vjerujem da će moje evo, kroz dvije ili tri godine igrati u najvećem rangu. Lijepo je to čuti, evo, košarka, pa sada rukomet ko oni pucaju također na jako visoke pozicije, a možemo, a možemo, dokazali smo. U Waterpolu nećemo ni govoriti. Što je sa stadionom kratko, nogometnim, pa to je ono što sam malo prireko rekao vedano za sport, to nam treba biti prioritet i moje mišljenje je da to u Lapadu nikada neće zaživjeti, ali cijeli sport se treba prebaciti u gospodino polje, znači cijeli sport od sportske dvorane do stadiona pa i bazena u budućnosti. Zašto ne? Gospodino polje jedino ima problem što imamo veliki imovinsko -pravni, pravnih odnosa, da. ali tu treba početi jednostavno od jednog, od negdje se mora početi tako razgovarati sa svima i pokušati realizirati ovaj, to da se, da, da, da dole napravimo jedan pravi sportski centar u Gotinom polju. Jako puno tema smo mi ovdje nabacili uh, o kojima smo htjeli razgovarati, no kao i obično, 25 minuta je skoro isteklo. Za kraj ono najnovije, komentar na Lex Sheriff. Pa mogu reći da je... Uh, teško, Koliko je s... to dobro uopće? Pa mislim da je ipak bolje sadašnje stanje koje je bilo, da gradsko vijeće ima ipak ulogu, jer na, na ovaj način gradsko vijeće više manje je e, gubi ulogu e, kako je imao do sada tako da mislim kod nas je situacija u gradu e, stabilna Odeđe da će... regulatora na kraju. ma regulator kod nas je situacija vrlo stabilna tako da će ovdje ovdje u ovom gradu to nije problem ovdje će ovaj gradonačelnik i gradsko vijeće ja sam duboko uvjeren ostati sve četiri godine ali govorimo općenito za budućnost za sve što je sami rekli dobro je i kad gradonačelnik ima nekoga regulatora u vidu gradskog vijeća koji može reći ok to nije dobro ali ovdje sada u ovome ovdje gradonačelnik može imati jednog svog gradskog vijećnika ni da bude grad Znači, da, tako, da. Ma, malo škakljivo i možda nerealno za očekivati za jedno normalno funkcioniranje na, u današnjem ajmo reći jesmo mlada demokracija ali smo ipak demokracija bar volimo se tako nazivati tako je. željko jako puno kažem tema je preostalo za razgovarati no ja sam nekako uvjerena da će za to biti prilike Hvala lijepa za ovaj put i naravno puno uspjeha na novom, još uvijek novom radnom zadatku. Pred vama je puno izazova. Nadamo se da ćemo imati prilike vas ugostiti sa puno više tema vezanih uz naravno vaš novi zadatak, vašu novu poziciju i da ćemo uz to uvijek provući ovako one gradske teme koje naravno poznajete vjerojatno bolje i od nas. Hvala puno i vama Suzi i svima onima koji su bili sa nama eto mi nastavljamo naš program naravno na najbolji mogući način a to je glazba